Evo, dobar dan svima i zahvaljujem vam se na dolasku na ovu preskonferenciju čija je tema Rezolucija Međunarodni dan refleksije i komemoracija genocida u Srebrenici 1995. godine, o kojoj će se danas po našem vremenu u 4 sata glasati u Ujedinjenim narodima. Dakle, zašto je važna ova rezolucija i koji je njen kontekst? Mislim da je važan da se hrvatskoj javnosti prezentira određene točke iste kako bismo dobili uvid u to koliko je ona ne samo za Bošnjake ili za Bosnu i Hercegovinu važna, već i za cijeli civilizirani svijet. Dakle, ovom odlukom bit će, ako se ona usvoji, što se toplo nadamo da hoće, proglasit će se Međunarodni dan sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici kao 11.7. svake godine, ali ono što je još važnije, osudit će se svi ratni zločini i zločini protiv čovječnosti, uključujući one koji su bili odgovorni za genocid u Srebrenici. To je važno i jer će se pozvati da obrazovne institucije i akademske zajednice slijede takvu praksu da osude počinitelje genocida u Srebrenici. Ono što je važno naglasiti je da nigdje u ovoj rezoluciji se srpski narod ne proglašava genocidnim narodom, niti bilo ko drugi. Dakle, vrlo eksplicitno i za svakog onoga tko ima razumijevanja, svjestan je važnosti ove rezolucije. Iz konteksta Republike Hrvatske pozdravljam odluku, ističem da mi je zadovoljstvo što je Hrvatska jedna od kosponzora ove rezolucije, među 30 i nešto ostalih zemalja koje su joj se priključile na tom putu. Kao što već znate, Hrvatski sabor je 10.7.2009. godine proglasio 11.7. danom sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici, kao što je to nešto ranije učinio i Evropski parlament. Isto tako, drago mi je što velika većina građana u Republici Hrvatskoj ima senzibiliteta na ovu temu, ima senzibiliteta prema žrtvama i prema njihovim obiteljima. To vidimo i svake godine kroz niz projekata koje mi radimo i obilježavamo na način da želimo održati kulturu sjećanja na sve žrtve genocida u Srebrenici. Jer ono što se često ističe, svaki zaboravljeni genocid je uvod u novi genocid. Isto tako, zašto je ova rezolucija toliko važna i za ljude koji žive danas u Srebrenici i Bosni i Hercegovini? Često se kaže rat je završio, krenimo se budućnosti, s čime ćemo se svi apsolutno složiti. Međutim, u Srebrenici, nažalost, na nizu primjera vidimo da rat za mnoge ljude nije završio, jer veliki broj ljudi nikada nije pronašao ostatke svojih najmilijih. Mnogo majki je pronašlo svega jednu ili dvije košice svojih sinova i bilo je sretno s time da postoji neko mjesto na kojem one mogu doći i pomoliti se kako bi njegovale tu uspomenu na svoje najmilije. Imate danas i načelnike općina, ravnatelje škola koji otvoreno negiraju genocid u Srebrenici, upravo u toj istoj općini u kojoj se genocid i počinio. Isto tako imate i određene ustanove, ulice koje se nazivaju po onima koji su presuđeni za genocid u Srebrenici, za teške ratne zločine u Bosni i Hercegovini. Prema tome, danas ćemo vidjeti kako će se glasati u Ujedinjenim narodima, kako god bilo. Ja želim poručiti da mislim da danas ne glasaju države, veleposlanici, već glasa civilizirani i necivilizirani svijet. Jer šta danas traže ljudi koji su žrtve genocida u Srebrenici, odnosno njihove obitelji? Traže samo istinu. Ne traže nikakav materijalni status, ne traže nikakav politički položaj, jedino što oni traže je istina. Jedino za što se oni bore cijeli svoj život je istina. Ono najmanje što svi mi ostali, iz koje god pozicije da djelujemo, možemo napraviti je da im na tom putu pomognemo. Drago mi je što je i Hrvatska na tom putu, što je na putu istine, što svake godine imamo i obilježavanje ovdje u Hrvatskom saboru, obilježavanje i sjećanje na žrtve genocida u Srebrenici, jer za svakog Bošnjaka je ljeto izuzetno teško, a posebno mjesec jul, iz jednostavnog razloga. Da se bilo ko od nas našao na tom
mjestu u to vrijeme imao bi istu sudbinu. Iz tog razloga za nas ovo je pitanje izuzetno važno. Ja ću o njemu nastaviti i govoriti sutra nakon što vidimo i doznamo rezultate današnjeg glasanja. Ovo je sve što htio sam naglasiti javnosti koliko je ovo važno i zašto je to važno, jer je mnogo, po mom sudu, i netočne informacija u javnosti koje su nastale kao plod ishitrene reakcije onih koji su se u neku ruku pronašli u toj rezoluciji, iako nigdje nisu spomenuti. Prema tome, evo, to je ono što sam htio podijeliti danas s vama na ovu temu. Otvoren sam i za eventualna pitanja s vaše strane, ako ih imate.